ovo je Nisrin i ovo je Adi i mi danas ćemo da naučimo kako izgledati našminkano, ne našminkani. Onaj dewy look. Nisrin je završna godina Akademije scenskih umjetnosti od Cijek Produkcija. Tada! A gospodin Adi Hasić, već ga svi znate, ako ne znate, trebali biste ga zakuglati. Ako ne znate, upoznat ćete. Upoznat ćete ga upravo sad. Prijatelj videa je šminka pupa i danas radimo sa njom. Mi smo prije videa pripremili lice da bismo, da bi pudar, odnosno podloga što bolje sjela. Radit ćemo na principu da ću ja tebi raditi ovu stranu, pokazivat ću znači na tebi, a ti ćeš Nisrin po uzoru na nas raditi svoje obje strane, a Tinka će raditi svoju desnu stranu, jel tako? Koristit ćemo BB creamu. Ups. Znači stavljamo na male tačkice, jer to treba da izgleda onako. Samo da izjednačimo ten, da nemamo neki efekat maske. Da li se stavlja na kapak? Ne, ovo je podloga, znači ovo se ne stavlja na kapak. Na kapak stavljamo korektor. Ja na kapak stavim sve. Na kapak staviš sve. Ja sve, da. BB cream ima svojstvo pudera, odnosno podloge, tečne. Tinted cream, znači da, to je kao krema, puder. Ja volim ovakve stvari jer su mnogo lakše nego... Ne imaju neku veliku moć prekrivanja, ali opet služe onako... Pokriju crvenilo. Tako je. Drage dame, ako pitate muškarce, oni hoće da vide što manje šminke. Sam li u pravu? Sada stavljamo korektor, je li tako? Tako. Što se korektora tiče, kad je koža starija u odnosu na mlađu, da li imaju neki trikovi kako možemo? Ili je sve okej zato što smo već podlogu stavili? Pa nije okej, treba biti oprezan sa korektorom, ne treba stavljati teške korektore koji se uvlače u bore. Ali recimo ovaj Active Light, on je više kao onako iluminator, znači on bukvalno samo onako fino posvjetli kožu ispod očiju i onako prekrije ako imaš neke tamne kontone. Staviš na ovaj tu dio, ovdje, i to ti je dovoljna količina da ovo utapkaš prstom, znači ne idemo četkom ostalo. Možemo ići i četkom, možemo ići i beauty blenderom, ali ja nekako volim toplinom prsta da to uradim. Evo, aj pogledaj sad moju stranu i svoju. Na svoju si više skinula nego što si utapkala. Zato što si povlačila, a nisi tapkala. Na engleskom je to onako dobro razdvojeno. Postoji korektor i postoji concealer. Uzmemo na četkicu, malo, ili na prst, ako ti je lakše. Evo Nisrin tipa ima ovdje ovu aknicu, nanesemo malu količinu i onda utapkamo prstom. Concealer again. Staviš jednu tačkicu i ona ti ide... Kad nešto nanosite, puno vam je lakše da nešto dodate još nego da poslije skidate. Sad ćemo da nanesemo sjenku na oči, onako vrlo lagano i suptilno. Naprimjer, ja inače kada nanosim sjenu ne obraćam baš toliku pažnju koliko bi možda i trebala posvetiti nanošenju sjene. Naprimjer, uzmem jednu boju, pomiješam se možda još nekom i tu samo tako nanosim duž cijelu kapka. Ne, ofriljer izgleda okej, ali naprimjer nema mi nekih pretapanja boja kako to vi profesionalni šminkeri radite. Znaš šta, mislim i to je okej, mislim ne znam koliko ti uopšte pažnje posvećuješ šminkanju, koliko odvojiš vremena zapravo za šminkanje. Pa naprimjer kada se spremam za noćni izlazak, to šminkanje traje do pola sata, a što se tiče dnevnog izlazka je sve 10 minuta maksimalno. Pa da, koliko sam shvatio ti na dnevnoj osnovi ne stavljaš sjenda, je li tako? Slabo. Znači nam je to samo maskara i korektor na kapke. Jer mislim da je mnogo lakše da nanesete tipa jedno ili dva sjenila, da vam potpuni luk, nego ne znam da stavljate liner ili bilo što drugo. Evo uzet ću ovu mat srednje smeđu nijansu Znači, prije toga obavezno četkicu otristi. Ovo je dovoljna količina koja treba za ovaj prejeg. Kažu da se ne smije nikada puhati. Pa ne smije se puhati zbog bakterija, ne smiju puhati šminkeri, kad šminkaju drugi, ali vi, mislim, ako šminkate sebe, to je to onda u redu. Znači, otresemo i radimo ovaj tuk pregib. Ti i Nisrin imate dva potpuno različita oblika oka. Naprimjer, ja kod Nisrin ne bi to uradio, nego bi išao duž čitavu kapka, pogotovo ovog mobilnog dijela. Osjetim, koja je razlika kada osjetiš ruku profesionalca i onda svoju koja nešto mrlja, trlja, nešto se trudi? Mislim da si malo gruba prema sebi, da to uopšte nije pogrešno. Ostavi četku. Znači, uzimamo ovu flat četku, ovako, da malo ide na zlatno i da ima malo sedaha u sebi. To ćemo odnositi na ovaj ovdje dio. Nisrin, znači ti radiš samo ovaj tu unutarnji dio. Stop. Lakši pokret. Lakši. Tako. Sad ćemo se vratiti na četkicu za sjenčenje. Ove dvije boje ćemo da onako ublendamo jednu u drugu. Uzimamo, znači, ovu tamnu smeđu. Otresemo. I radimo ovaj ovdje vanjski dio. Sve što ćemo da nam ostane na koži, da dobijemo što veći pigment, to tapkamo. I možemo isjenčiti, možemo ići malo da stopimo sa ovom gore bojom i da izvučemo mrvicu prema vani. To je okej, samo sad još malo treš četkicu i to isjenči, znači da ne povlačiš ništa ovim prstom, jer skidaš podlogu, već si tu skinula. Još uvijek je malo jače. Moje desno oko se spremilo za večernji izlazak. Mene baš strah, da mi ono baš neokolno odpadne. Što da? Sad mislim da će mi previše otići, ali neću. Pa neće, jer nemaš sad više ništa tu, znaš. Ovo je sad samo sjenčenje. Da te vidim. Divno. Neko mat, nude ili ne znam kako je, ivory recimo ili nešto tako. I to isto utapkavamo ili? Povlačiš lagano onako. Definitivno ovako se šminkam s ovim potezima od sada. Znači, uzeo sam onako malu flečericu i ovu istu boju koju smo prvu nanosili. To je ova srednja smeđa. Idemo ovako ispod. Negdje 2/3. Znači, ostavljamo ovaj tu dio. Možemo recimo uzeti ovo istu, ovu zlatnu i staviti je ovdje. Viš kako ta zlatna onako otvori oko na tom. Sada ćemo da stavimo maskaru. Idemo od korijena trepavice i onako prvo radimo ove cik-cak pokrete. Mnogo mi se dopada ta maskara. Onda možeš da uzmeš ovaj čisti, spuli se zove, i samo da ih onda razvojiš onako. Hajmo na donji, recimo, stavimo ovu plavu maskaru. Hajde. To bi onako to baš. Sad su na red došle obrve. Ti bukvalno ovdje ne moraš ništa raditi. Pokreti su mali, kratki. Mali, kratki. Kao dlake crtane, jel? Ovaj tu dio treba bude najsvjetliji. I ovako bukvalno iscrtavamo dlačice kao gore. Obavezno uzmemo ovaj skuli i onako je počešljamo da izgleda prirodnije. Gore, gore, gore. Rumenilo me interesuje. Ovako. Ajde. Uzimamo, znači, onako svježe breskvasto, roskasto rumenilo i vučemo ga ka vani I znači zadržavamo se tu, treba nam bude početno. Isto lagano znači. Tako je. Ušto je lijepa boja. Da, baš je, baš je. Ne, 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 to je mnogo. Znači nisi otresla četku uopšte, izgledala bi kao klaun. It's very pigmented, it's very nice. Jel da? Ima dosta pigmenta. Ja bih uzeo malo ove boje za konture i uradio ovdje laganu konturu. I tako onda, znači, nanosio rumene. Kod tebe to nije potrebno, ti imaš izražen cheekbones, tako da... Znači, to je da izraze jabučice. Stavljamo highlighter na najviše tačke na licu, to je ovaj tu dio. Iznad rumenila, po sredini nosa, malo. To je ovaj Cupid's bow, znači na rubu gornje usne. I eventualno možemo staviti tipa, jer ovdje recimo sunce udara prvo tu. Jeste zadovoljni? Da. Jeste naučile nešto? Jesmo. Kako je lijepa. Hvala. Hvala.